vašem podnijem ostavku, jer vas to iznenadilo i mislite li da će ta ostavka biti u konačnici prihvaćena od tijela ili koja to ne odlučuje u skupštini? Da, smatram da je to ispravan potez, očekujem i da svi ostali članovi uprave podnesu ostavke, jer ono što se je dogodilo jeste evidentno propust uprave INE, tako da vjerujem da je ovo prva ostavka i da će uslijediti ostavke i svih ostalih članova uprave INE. Što kažete na to da je prva ostavka koja je to lepa s mađarske strane, a hrvatski članovi uprave još uvijek ne nude svoje ostavke, iako je upravo vlada tražila nešto slično, je ovo već najrednije? Da, pozicija vlade bila je jasna, predsjednik vlade jasno je rekao da traži odgovornost svih članova uprave, bilo da oni dolaze s Hrvatske ili s Mađarske strane. Ovo je prva ostavka, još jednom ponavljam, očekujem sada ostavke i svih ostalih članova uprave. Ali da komentirate činjenicu da su hrvatski članovi uprave se oglušili na... Pa vidjet ćemo da li su se oglušili, još jednom ponavljam, očekujem da će svi članovi uprave podnijeti ostavke, a posebno hrvatski članovi uprave. Pa, očekujem da to naprave. To je stav vlade i to je stav hrvatske javnosti da moraju preuzeti odgovornost za ono što se je dogodilo. Što vam to govori o kadroviranju vlade, ako se oni ogluše i budete morali ići s cijelom ovom procedurom? Polako, nisu se oni još oglušili. Cilj je postignut, ako je predsjednik uprave koji je dolazio sa mađarske strane podnio ostavku, a zahtjev koji je došao od hrvatskog premijera je bio taj da svi članovi uprave odu, onda smo napravili očito prvi korak. Jeste li očekivali da se hrvatski članovi uprave već ranije izjasnili? Očekujem da slijede predsjednika uprave. Izvolite dalje. Evo, ponovno reći. Jedno pitanje, već sam zato što ste spomenuli komunikaciju u principu u sabornici. Očekujete li da će tu biti problema da se s oporbom dogovorite oko toga kako i koliko bi oni trebali, mogli vrijeđati vladu ili HDZ? Pa niko ne može vrijeđati. Dakle, rasprava u Hrvatskom saboru kao i u ostalim parlamentima uvijek mora biti oštra. Politička borba je uvijek strastvena, ljudi su jako motivirani i emotivni, ponekad pobjegne i neka teška riječ. Ali treba izbjegavati osobne uvrede, treba izbjegavati vulgaran, primitivan način govora i svi predsjedatelji i predsjedateljice sjednice trude se da to na neki način spriječe ili sankcioniraju. Ali je vrlo teško uvijek dobro i kvalitetno reagirati, jer to jest jedno područje gdje vi morate ocijeniti što je dopustiv politički govor, a što je govor pun uvreda, mržnje ili nasrtaja na neku osobu. Dakle, pokušaj je da u idućim danima zajedno sa ostalim potpredsjednicima Hrvatskog sabora održim jedan sastanak i da pokušamo što preciznije moguće definirati što ćemo oštrije sankcionirati i što neće biti tolerirano. Kako bi sankcije mogla biti za davanje sastanka? Pa da, postoje već sada u poslovniku mjere koje se mogu primijeniti, ali ako taj govor bude neprihvatljiv, onda ćemo oštrijim sankcijama brže isključivati zastupnice i zastupnike iz rasprave. Hvala. Zanima me s kojim omjerom snaga ulazite u novu sezonu rada Hrvatskoga sabora, odnosno koliko broji vladajuća većina, a koliko oporba? Vladajuća većina je 76, a koliko ima oporba, to morate pitati njih. Ne znam koliko ih je jučer bilo na ovom sastanku klubova zastupnika oporbe. Izbrojite ih pa ćete onda vjerojatno znati i vidjeti koliko ih ima. Sad kad ste to spomenuli, gospodin Snovoj Zekranović recimo jučer uopće nije bio pozvan na taj sastanak oporbe, odnosno sjednicu oporbe, a vi isto tvrdite da nije vaš. Pa čiji je? Morate pitati kolegu Zekanovića, pa nije on bio jedini koji jučer nije došao. Bilo je, koliko sam čuo, dosta zastupnice i zastupnika koji jučer nisu bili na toj sjednici. Samo ih dvoje otvoreno rekao da neću. Pa ne mogu ja govoriti u tuđoj ime. Jesu li tođe točići? Ne, nisu. Ne bojte tako, mi imamo 76 zastupnika, imali smo 77. Zastupnica reformista je odlučila promijeniti tabor, dakle više nije dio većine, nego je otišla u oporbu. Sada imamo 76 zastupnika i zastupnica koji podržavaju vladu.
i to je dovoljno, to je čvrsta većina. Kako komentirate to što ste jučer reformisti govorili, da ste se čuli o HDZ-u, obzirom na to da sam donekao? Mislim da su najviše jučer govorili o sebi. Je došlo do kakvih promjena u broju klubova, s obzirom da reformisti više nisu vladajući, a u klubu? Nemam još uvijek nikakvih informacija, ali vjerojatno će doći do promjena. Ako netko iz vladajuće pozicije ode u oporbu, očekivano je onda da će promijeniti i klub. To ćemo znati početkom zasjedanja. Hvala vam lijepo.